Memento mori. Nisi se sjetio kada je zadnje A iz tebe zavrištalo? Kako to da nisi pomislio mir pred prostranom bijelinom svih stvari? Nije li onda ipak bilo nekog mraka dok se gušila zadnja zraka u tvojim nozdrvama? Nisu li tvoje umiruće oči izraz otpora ka mjestu svjetlom, mjestu cvjetnom, mjestu odmora? Kako nisi znao da treba prestati navaljivati na život? Kako uopšte znati do kada treba da se boriš, kad je uzaludno i da pokušavaš? Znaš li s druge strane čega si prešao sad, kad te ovdje nema? Jesi li sam?